Dobrodošli u kratki video pregled Spanovog poslovanja u prvom kvartalu 2023. godine. Poslovni prihodi Span grupe iznose 25,6 milijuna eura, što predstavlja rast od 4% u odnosu na prvi kvartal 2022. EBITDA prije jednokratnih stavki porasla je u promatranom razdoblju za 1%, te iznosi 3,1 milijun eura. EBITDA nakon jednokratnih stavki iznosi 3 milijuna eura, što predstavlja rast od 1% kada se usporedi s istim periodom prošle godine. Ostvarena neto dobit iznosi 1,9 milijuna eura, što je smanjenje od 17% u odnosu na isto razdoblje 2022. Najveći rast prihoda u grupi ostvarile su usluge s visokom dodanom vrijednošću, najviše s poslovnog područja razvoj softvera i poslovnih rješenja koje je raslo 56%, i područja upravljanje servisima i tehnička podrška koje je u promatranom razdoblju ostvarilo rast od 33%. Smanjenje prihoda u segmentu infrastrukturne usluge Cloud i Cyber Security velikim dijelom je posljedica drugačije vremenske dinamike realizacije započetih projekata. U segmentu upravljanje softverskom imovinom i licenciranje, rast prihoda na drugim tržištima nadoknadio je pad prihoda na ukrajinskom tržištu, gdje je Microsoft omogućio našim korisnicima besplatno korištenje svojih proizvoda i usluga i u 2023. godini. Udio prihoda koje je grupa u prvom kvartalu ostvarila na inozemnim tržištima iznosi 76%. Najznačajniji rast zabilježila su tržišta Hrvatske i Slovenije. Prosječni broj zaposlenih u prva 3 mjeseca 2023. narastao je na 807, u odnosu na godinu ranije kada je prosječan broj zaposlenih u istom razdoblju iznosio 623. Za kraj istaknimo i neke od najvažnijih poslovnih događaja prvog tromjesečja. Kupili smo 100% udjela u estonskom društvu GT Tarkvara. Riječ je o vodećem društvu za licenciranje i upravljanje softverskom imovinom s više od 25 godina iskustva. Preuzimanjem GT Tarkvare potvrdili smo našu stratešku usmjerenost na daljnji rast i širenje na nova tržišta. Spanova dionica uvrštena je među 10 najlikvidnijih na Zagrebačkoj burzi. Od izlistavanja njome se trgovalo gotovo svakodnevno, a upravo su ti rezultati omogućili Spanovoj dionici ulazak u sastav indeksa Crobex 10. Za detaljne informacije pročitajte naš cjelokupni izvještaj, koji je sada dostupan na našoj web stranici i stranici Zagrebačke burze.